Tritonovo blago naziv je vjerojatno najbogatije malakološke zbirke u Hrvatskoj, a nalazi se u Klakaru pored Slavonskog Broda. Iako zbirka ima preko 3000 izložaka, ime nosi baš po Tritonu. To je puž, mislim da je najljepši u Jadranu, zaštićen je ovako i lijep i velik i u našoj prošlosti su ga koristili naši domaći stanovnici uz Jadran, da bi ga ne samo imali za ukras, nego ono vrijeme nije bilo truba, pa su se i s tim služili da bi jedne druge dozivali. Osim Tritona, tu su još brojne druge školjke i puževi iz svih krajeva svijeta. Neke od njih čak je zabranjeno uvoziti u Europu. Na sreću, ovdje su stigle prije mnogo godina, kad je trgovanje njima još bilo dozvoljeno. Ova je teška oko 200 kila, 3 dacna gigas i ona je nađena 1952. Tih godina je i dovežena u Englesku, zatim u Španjolsku, a evo ove godine je i završila u ovoj izložbi. Tridacina gigas, najveća je vrsta školjkaša u svijetu, mogu narasti preko 300 kg. Zbirka od preko 3000 izložaka svrstana je u 1414 vrsta, a one su svrstane po obiteljima i razredima. Tih 5 razreda koji se prikazuju u muzejima, najviše naravno puževa i to morski, imate i kopneni, oni jedini živi na kopnu, imamo i slatkovodne školjkaše. Nakon toga, dakle, nakon puže imamo školjkaše, imamo koponošce, glavonošce i mnogo ljušturaše. Posebna je zanimljivost izložbe što je autor nastojao prikazati u preko 60 vitrina, začuđujuću raskoš i ljepotu mekušaca iz dubina mora, oceana, jezera i kopna svih kontinenata. Izložba uistinu obiluje rijetkim i vrijednim primjercima koji nam daruju nezaboravne trenutke uživanja u ljepotama prirode. Jedan od najvrednijih puževa, takozvani rumpi, kojeg možete vidjeti iz Tajvana. Bisernice često su privlačne upravo zbog ovih bisera sa Galapagosa. Doduše ona je očišćena ovako, ali je predivno i boja, originalno sve, ništa nije lakirano. Sa dalekih svjetova zapada, sa Bahama recimo, inače jako ukusan i kvalitetan i za jelo, ali je posebno lijep za ukras. Ili ovi oblici dole koje možete vidjeti iz svijeta strombida, zovu ga šanđelova krila, malo liči na njega, ali evo neke vrste školjkaša koji imaju oblik sasvim drugčiji od uobičajenog. Dakle, evo ostalo je 5 vrsti, preživili su ledeno doba. Gore vidimo sliku kako izgledaju u moru. Da, one u moru ovako izgleda i oni su najbrži od svih mekušaca. Neki od njih čak su i smrtno otrovni, a protuotrova, odnosno lijeka, nema. Kao ovaj Marmoreus, recimo, ili ono Geographicus, koji ispod karpun, koji ribicu pogodi, takav jak koktel otrova ima da je u momentu i paralizira, da proguta, a ovo, recimo, Marmoreus ima taj koktel otrova, što kažemo, u sebi, protiv kojeg nema, nažalost, ni lijeka, protiv otrova. Tako ste osuđeni na smrt, kako vas on u slučaju, igrom slučaja ga bi vas ubao. Uz rijetke i prekrasne školjke, župnik ne skriva ni ljubav prema glazbi, pisanju knjiga i kuhanju zdrave hrane. Iako uživa u prirodi sela u kojem se trenutno nalazi, želja mu je živjeti na moru. Vjeruje da bi tamo među većom rijekom turista njegova zbirka dobila još veću vrijednost, zapaženost i cijenjenost nego što je ima u Klakaru.